Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 148 obrađenih testova, danas je 5 novo oboljelih osoba pozitivnih na COVID infekciju. 3 osobe su iz Splita, po jedna iz Segeta i Prološca. Osobe iz Splita i Segeta testirane su u Zagrebu gdje se i nalaze, te će u Zagrebu biti epidemiološki i obrađene. Novo oboljele osobe iz Splita i Prološca kontakti su prethodno potvrđenih zaraženih osoba. U splitskoj bolnici na liječenju zbog COVID infekcije je 2 bolesnika, od kojih je jedna na respiratoru. Za 246 građana određena je mjera samoizolacije. Nakon 2 godine radova, rekonstrukcije i nadogradnje vrijedne više od 65 milijuna kuna, uz prisustvo predsjednika vlade Andreja Plenkovića, otvorene su vrata studentskog doma Brune Bušića u Spinutu. Dom će, najavljeno je, prve studente primiti već za 10 dana. Studentski dom Bruno Bušić izgrađen je 1978. godine za potrebe mediteranskih igara u Splitu, a rekonstrukcijom i nadogradnjom kata pretvorio se u studentski hotel. Radovi bi trebali ovih dana biti gotovi. Jučer je napravljen tehnički pregled, još se neke sitnice trebaju popraviti, tako da već za 15 do 20 dana očekujemo prve studente u studentskom domu. Čestitke je uručio i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, ističući kako ovaj projekt pokazuje da je Split sveučilišni akademski grad i znanstveno središte s rastućim rejtingom na europskoj i svjetskoj razini. Tako će u domu smještaj pronaći 465 studenata. Prije samog renoviranja i nadogradnje studentski dom je imao 400 ležajeva, danas će studentski dom imati 465 ležajeva. Povećali smo njegov kapacitet za 65 dodatnih ležajeva zbog toga jer je nadograđen zadnji kat. Na zadnjem katu se nalaze dvokrevetne sobe. Dvokrevetne sobe imaju prekrasan pogled na more s jedne strane i s druge strane na park Šumu Marjan. Za ovu investiciju od EU-a je bespovratno osigurano nešto više od 32 milijuna kuna, što je najveći odobreni iznos iz Brisela za infrastrukturno ulaganje na području Splita. Ukupna investicija je bila 65 milijuna kuna, nešto sredstava je došlo iz europskih fondova, nešto su nam dali u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta, a nešto sredstava iz vlastitih izvora. U domu će tako osim soba studenti na raspolaganju imati malu kantinu u prizemlju, 2 učionice za potrebe sastanaka, edukacije i druge prigode, na svakom katu čajnu kuhinju, praonicu za rublje i sportsko igralište. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković uručili su ključeve 7 specijalnih vatrogasnih vozila gradonačelnicima, načelnicima, predsjednicima i zapovjednicima DVD-ova s područja Splitsko-dalmatinske županije. Ova prva grupa vozila nabavljena je na inicijativu ovdašnje vatrogasne zajednice uz pomoć županije. DVD-ovi Hvar, Kaštela, Komiža, Makarska, Trogir, općina Okrug i Sučuraj danas su bogati za jedno novo specijalno vatrogasno vozilo. Zaista jedan hvale vrijedan projekat, znači na projekat koji mora biti Splitsko-dalmatinska županija ponosna, ali i vatrogasci Splitsko-dalmatinske županije. Zaista nešto što se rijetko viđa u našem društvu i ja bih rekao primjer za cijelu Republiku Hrvatsku kako jedinice lokalne i područne samouprave surađuju i kako rade i zapravo štite svoje i daju sigurnost svojim građanima. Ovo nešto je hvale vrijedno, još jedan put ponavljam, jedna velika zahvala i županu Bobanu, ali svim načelnicima i gradonačelnicima koji su pridonijeli operativnoj spremnosti i mobilnosti vatrogasaca na području Splitsko-dalmatinske županije, ali ako bude trebalo, oni su spremni pomoći na teritoriju cijele Republike Hrvatske. Ova grupa vozila nabavljena je na inicijativu vatrogasne zajednice Splitsko-dalmatinske županije uz pomoć same županije. Ovo je prvi i jedini slučaj u Hrvatskoj da županija na ovakav način sufinancira nabavku vatrogasnih vozila. 20% je ogroman iznos koji je županija dala, ponudila svim jedinicama lokalne samouprave za kupovinu novih vatrogasnih vozila. Evo, njih 14 je to prihvatilo, dobili smo 16 novih vatrogasnih vozila. Kako je župan rekao, čuli ste, program ide dalje, to je prevažno jer je starost vatrogasnih vozila u prosjeku nekih 15 godina u DVD-ima i javnim vatrogasnim postrojbama, tako da je ovo značajno unapređenje sustava i evo, naša županija nas prati i ja samo mogu reći njima hvala i stručnim službama koje su provele cijeli postupak, posebno županu koji je prihvatio to i koji je podržava vatrogastvo, mislim da najbolji način u Hrvatskoj. Dodjeljujemo 7 vatrogasnih vozila, bolje rečeno realiziramo prvi dio programa, ono koji smo pokrenuli lani, ako se sjećate, jedinstvenog programa u cijeloj Republici Hrvatskoj
u suradnji sa lokalnim zajednicama i dobrovoljnim vatrogasnim društvima s područja naše županije, gdje je bilo zainteresirano 16 lokalnih zajednica, 16 dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja naše županije, na način da smo mi kao županija sudjelovali sa 20% učešća u leasingu svakog od ovih vozila, a lokalne zajednice će u daljnjih 5 godina otplaćivati ta vozila po cijeni koja je dogovorena ugovorom. Predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice Ante Sanader ponosan je na novi zakon o vatrogastvu. Nakon 100 godina ispravili smo, odnosno vratili smo dignitet Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici, jer je Hrvatska vatrogasna zajednica postala nadležno tijelo za vatrogastvo. Znači nakon 100 godina prošli smo i MUP i MORH i državne uprave razno razne i sad smo konačno svoji na svom, odnosno vatrogastvo sad upravlja sa vatrogastvom. Izborili smo se da struka upravlja sa vatrogasnim sustavom, znači glavni vatrogasni zapovjednik nije političar kako su to drugi državni uredi ili ministarstva. Ministar možete biti sa bilo kojim zanimanjem, ali glavni vatrogasni zapovjednik mora biti čovjek koji je, ima iskustvo 10 godina, visoku stručnu spremu 10 godina iskustva na zapovjedanju ili višu stručnu spremu i 15 godina iskustva na zapovjednim dužnostima županijske ili državne razine. Tako smo sustav depolitizirali. U pravo vrijeme stigla su nova vozila jer s dolaskom ljeta i vrućina veća je i opasnost od požara. Ovih 7 vatrogasnih vozila uvelike će pomoći u gašenju požara ove sezone. Pa ja se isto nadam zaista da ova vozila će ostati više za vježbanje, međutim sezona je već krenula, vidjeli smo smijeli par požara i u proljetnom dijelu dosta velikih, imali smo evo neki dan gore na području Primorskog Dolca, pa imali smo evo isto na području Dubrovačko-neretvanske kućišćima oko Dorebića veliki požar, angažiranje zračnih snaga, 90 vatrogasaca u roku odmah izašlo na taj požar, ovdje također Kaštelani, ne znam, svi su došli na požar, vidjeli smo da su vatrogasci spremni, naravno da spremnost same sezone će ovisiti naravno i ovim vremenskim uvjetima i onim svim poduzetim radnjama koje smo poduzeli i mi i sva ministarstva, ali prije svega jedinice lokalnih samouprava, područnih samouprava, pripremljenost vatrogasaca, opremanje vatrogasaca koje mora biti kontinuirani proces, vidimo da je. Očekuje se dolazak i predaje još 9 specijalnih vatrogasnih vozila. Za svega 15 dana doći će i drugi kontingent od novih 9 vozila i time će biti zaokružen cijeli jedinstveni projekt na području Splitsko-dalmatinske županije, a naši vatrogasci obogaćeni zaista sa fantastičnih još novih 16 vatrogasnih vozila. Sukladno zapovjedi glavnog vatrogasnog zapovjednika, vozila će djelovati i na cijelom području Republike Hrvatske po potrebi. Splićanima je predstavljeno prvonagrađeno urbanističko rješenje zone Korešnica, lokacije na kojoj bi u budućnosti trebala biti izgrađena cijela jedna nova gradska četvrt. Uz gradonačelnika Andru Krstulovića Oparu i predsjednika društva arhitekata Dragana Žuvelu, projekt je predstavio autor prvonagrađenog rješenja Hrvoje Njirić. Zona Korešnica pored Žrnovnice napokon je dobila urbanističko rješenje nakon natječaja kojeg je raspisao grad Split. Ideja je potekla od inicijatora i predstavnika braniteljskih udruga Bože Zadre. Projekt smo započeli 2014. godine u vrijeme dok sam ja bio predsjednik udruge veterana 4. gardijske brigade. Znači, tražili smo prostor za stambeno zbrinjavanje stradalnika Domovinskog rata. Našli smo ovaj prostor, vidjeli da se može tu zbrinuti još nekih kategorija. Da ima tu prostora i za mlade obitelji, i za znanstvenike itd. Znači, imali smo ukupno do sada oko 23 sastanka vezano za ovu inicijativu. Napravili smo 2 velika koraka. Prvi je prebacivanje zemlje iz državnog vlasništva u vlasništvo grada Splita, a drugi je ovaj javni natječaj za urbanističko rješenje. Projekt Hrvoja Njirića odnio je pobjedu. Koristio je suvremene obrasce u urbanizmu koji se rijetko mogu vidjeti u Hrvatskoj. Vezano za neke kompjuterske analize klime, vjetra i ostalih čimbenika koji potiču na bolji ili lošiji komfor u naselju. Tako da smo putem tih analiza i došli do ove konfiguracije, ovog zaštitnog pojasa sa sjevera i ovih zgrada koje su ispod toga, koje su u toj zavjetrini i koje onda pružaju jedan ugodni životni okoliš. Isto tako možda je interesantno istaknuti da imamo 3 tipa stanovanja u toj ovojnici Bedemu sa stanovima veće dubine, u dvoru sa stanovima manje dubine, sa većom integracijom pojedinih stanovnika i u lamelama gdje isto tako dolazi do socijalizacije na jedan novi način, u stanovima koji su bilateralni, dakle obostrano prozračivani, tako da je ta kvaliteta stanovanja zastupljena u sva 3 modela.
Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara pojasnio je i koji je sljedeći korak nakon odabira najboljeg urbanističkog rješenja Korešnica. Prvi posao će biti okupljanje njih na toj oko ovog projekta, da dadu sve ono što su rekli i prije, prošle godine. A to je da daju svoje jamstvo, da će učiniti sve da ovaj projekat krene punom brzinom napred. Sljedeći korak je ugovaranje izradbe projektne dokumentacije i ishođenje građevinske dozvole. Koliko to ovisi, ovisi o mnogo čemu. Bitno je da smo sa vladom napravili ključni trenutak, a to je da je imovinsko pravno sve riješeno. Učinit ću sve da nastavimo isto ovakvom dinamikom i da ne prođe danih 6 godina koje je vjerno gurao Božo Zadro, Luka Oršović i ljudi iz udruge veterana 4. brigade. Sve ćemo učiniti da se rokovi ubrzaju i da dođe do brze realizacije ovog projekta. Cijeli projekt iziskuje i određen novac. Splitski gradonačelnik tvrdi kako je najvažnije držati na okupu sve sudionike. Ministarstvo hrvatskih branitelja, obrane, unutarnjih poslova, znanosti i obrazovanja, demografije za mlade i za socijalnu skrb, županiju, središnji državni ured za stanovanje i grad Split. Ovih 8 čimbenika mogu ovo napraviti. Da se ne bi dogodilo ono što sam prije kazao, a to je da napravimo naselje koje je golo, koje nema niti pristupnu cestu. Da se ne dogodi ono što sam jutros doživio, a to je da smo imali 1,5 godina mučenja sa javnom nabavom oko jedne obične ceste koja vrijedi 18 milijuna kuna do kile, da tek na rujan imamo napravljeni vrtić koji je trebao biti napravljen istovremeno sa stanovima, da imamo ambulantu, ljekarnu, tek sada uporabnu dozvolu, danas izdanu toliko godina nakon izgradnje naselja na kili, to se ne smije dogoditi. Da se to ne bi dogodilo, svih 8 čimbenika koje sam spomenuo moraju stati iza ovoga projekta. Područje Korešnica prostire se na 15,3 hektara. Pitanje je koliki broj stanovnika će moći obitavati u tom području prema ovom projektu. Koristeći maksimalne parametre koje nam prostorno-planska dokumentacija dozvoljava, doći do 1140 stanova u kojima bi živjelo cirka 5000 ljudi. Ukupna stambena površina je 100.000 kvadrata plus nekih 10.000 kvadrata za središnje sadržaje, ove plave, poput vrtića, crkve, opskrbnog centra itd. Dakle, jedna značajna količina kvadrata koju smatramo da je jedna gesta odgovornog gospodarenja terenom i zemljištima. Tijekom izrade projekta koristio se i poseban kompjuterski sustav kojima će se mjeriti i optimirati vremenski uvjeti. Vjetar udara po zimi i stvara jedan vrlo nepovoljan osjećaj neugode. Kad se stavi ovojnica je već situacija bolja. Kad se na ovojnicu stave vrata je situacija još bolja. Kad se još stave dodatni skretači vjetra u sredini i po obodu je situacija još bolja. Postoji dakle softver kojima to mjerimo i kojima optimiramo te uvjete bez dodatnih ulaganja, da se dobije naprosto bolja klima, da po zimi to naselje bude toplije, a da s druge strane po ljeti ta konfiguracija utječe da se prostor u dvorovima i u lamelama hladi i provjetrava. Dakle, to je jedan u biti jednostavan, gotovo bismo rekli primitivan princip, ali koji putem jedne avansirane kompjuterske analize je moguće optimirati da zaista funkcionira na dobrobit i povećanje komfora svih stanovnika. Projekt bi kroz rujan trebao započeti sa sljedećim korakom. Nakon što je 26. lipnja i službeno završila nikad čudnija nastavna godina, u ponedjeljak 29. lipnja započeli su radovi na energetskoj obnovi osnovne škole Skalice. Na jesen, kada se vrate za školske klupe, ako to epidemiološki uvjeti dopuste, 400-tinjak osnovnoškolaca sa Skalica nastavu će pohađati u novo uređenoj školskoj zgradi. Ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 4,5 milijuna kuna, od čega je 1.795.000 kuna bespovratnih sredstava dobivenih iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Vodit će se toplinska izolacija fasade, djelomično ćemo zamijeniti stolariju, obnovit će se krov, postavit će se novi slojevi krova, zamijenit će se žarulje u cijeloj školi, te će se rekonstruirati i na centralnom grijanju ventili i ne znam još neki dijelovi. Nakon energetske obnove škola na Skalicama dobit će novi energetski certifikat višeg razreda. I ušteda će biti oko 64%
nakon energetske obnove u smislu potrošnje električne energije, a također i u emisiji CO2 isto tako negdje oko 60%. Krenuli smo sa energetskom obnovom Skalica koje financiramo zajedno sa fondovima Europske unije. Ovaj posao energetske obnove škole na Skalicama je malo više od 4 milijuna kuna, od kojih su bespovratna sredstva 1 milijun i 800. Ostatak ćemo pokriti iz naših proračuna. Ravnatelj škole Skalice zahvalio se gradskoj upravi što je prepoznala potrebe više od 400 učenika i nastavnika, te na ovaj način odlučila poboljšati uvjete u kojima će se u budućnosti održavati nastava. Škole mogu samo izraziti zadovoljstvo što je grad prepoznao i krenuo u cijeli ovaj projekt energetske obnove škole Skalice, koja je bila zapravo i potrebna. Osim toga, još i ovom prilikom bi se i zahvalio predstavnicima grada što su prepoznali potrebu za produženim boravkom, s kojim smo isto krenuli, i trenutno su radovi na uređenju blagovaone i učionice za produženi boravak. Radovi će potrajati nakon početka školske godine i to na športskoj dvorani, tako da bismo mogli krajem početkom listopada imati kompletno energetski uređenu školu Skalice. Gradonačelnik Krstulović Opara iskoristio je ovu priliku da pohvali rad svoje uprave i pobrojao sva ulaganja u svom mandatu u podizanju predškolskog i školskog standarda u Splitu, za što je uloženo 100 milijuna kuna. Škola Mejaši 3 milijuna kuna, škola Pujanke početkom ove godine 26 milijuna kuna, završili smo i proširili smo je. 25 milijuna kuna upravo su radovi u tijeku na proširenju škole Kamenšine, čime ćemo konačno dokinuti treću smjenu. 4,5 milijuna kuna upravo se adaptira škola Brda. 24 milijuna kuna, ako se ne varam, je dječji vrtić Ružmanin, koji su radovi za proširenju sada u tijeku. 4,5 milijuna plus još nekoliko milijuna kuna, sve skupa oko 8 milijuna kuna i za dječji vrtić na Kili koji smo kupili, koji je opremljen i čeka školarce, odnosno predškolce početkom ove sljedeće godine i njihove roditelje sa 200 novih mjesta, što kako u Ružmarinu, tako i na Kili. Opremili smo i energetski obnovili Laticu vrtić na Sučidru. Još nešto malo sitno radova je ostalo. Plinoficirali smo Mali Princ dječji vrtić, kao i što smo napravili plinofikaciju ravnih njiva, i nedavno je završena energetska obnova u suradnji sa našim partnerom HEP-om naših dječjeg vrtića na Slatinama. Nova ulaganja, najavio je gradonačelnik, odnosit će se na dječji vrtić Mandolina te osnovne škole Poišan i Mertojak. Grad je od resornog ministarstva zatražio odgodu primjene dodijeljenih mu sredstava, budući je korona kriza usporila planiranu dinamiku izvođenja radova. Vrijednost uloženog novca u gradske škole i vrtiće do kraja mandata ove vlasti tako će se, kaže gradonačelnik, popeti na 130 milijuna kuna. Još malo ostajemo u domeni obrazovanja. Kao i prošle godine, grad Split će za predstojeću školsku 2020-2021. godinu svim svojim učenicima u 29 osnovnih škola osigurati nabavu obrazovnih materijala, radne bilježnice, zbirke zadataka, kutije za tehnički odgoj, atlase i ostala sredstva koja su u pojedinim osmoljetkama odabrana za rad i utvrđena predviđenim kurikulumom, poručuju iz Banovine. U proračunu je za tu namjenu osigurano 5 milijuna kuna. Od prošle godine udžbenike osigurava Ministarstvo znanosti i obrazovanja, dok grad Split, dakle za svojih gotovo 14 tisuća osnovaca, osigurava radne bilježnice i druge obrazovne radne materijale. Kao što su zapravo roditelji već iskusili prošle godine, tako će po istom modelu, istom primjeru biti organizirana ove godine nabavka udžbenika i radnih materijala i drugih pomoćnih obrazovnih materijala. A to je na način da će dočekati učenike na klupama. Osnovne škole, svaka za sebe, njih 29, provest će javnu nabavu. Od prošle godine znate i sami kako je izmijenjen zakon i planiranje sredstava u proračunu Ministarstva znanosti i obrazovanja, tako da ministarstvo financira nabavku udžbenika, grad Split osigurava 5 milijuna za nabavku drugih pomoćnih materijala, a naše škole objedinjeno provode nabavu i zapravo olakšavaju organizaciju početka nastave roditeljima na način da ih sve spremno čekat će 7. rujna, nadamo se svi u klupama. Ova će mjera, tvrdi zamjenica splitskog gradonačelnika Jelena Hrgović Tomaš, bitno olakšati početak nove nastavne godine roditeljima splitskih osnovnoškolaca. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV za danas. U nastavku doznajte i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Lijepi vam pozdrav!